ključevi od pošte, od stana. Znate, ono kao inače, malo svjetlo, malo rolete. Sve čujem, sve znam. Susje. Sretan put. Ma ne tebi, bit će sve super. Osigurajte svoj dom od provalne krađe i 15 drugih rizika. Uz osiguranje Croatia imovina ugovorite više zaštite po povoljnim cijenama. S poštovanjem, osigurala Croatia.